kao predsjednik Skupštine mogu izraziti zadovoljstvo glede ovog današnjeg sastanka gdje smo aktualizirali one bitne i strateške probleme koje se tiču grada Novske i svih onih koji žive u ovom gradu, a to je pitanje školstva, cestovne infrastrukture, gospodarstva, odnosno malog i srednjeg obrta, pitanje kurekane, odnosno gospodarenja otpadom. Držim da je ova jedna nova stranica u odnosima između grada Novske i Sisačko-moslavačke županije, jer naprosto gradovi, jedinice lokalne samouprave i regionalna samouprava kao županija naprosto moraju surađivati u smislu rješavanja strateških problema koji nisu mali. Želim samo istaknuti ovdje da ne samo što se tiče gospodarstva, nego i infrastrukture, obrazovanja, kulture i sporta, znači u svim segmentima smo mi i ostvarili jedno suglasje, što mi je posebno drago, do sada to nažalost nije bilo moguće, ali evo mi smo uspjeli sa našim partnerima u gradskom vijeću i našim partnerima koji s nama surađuju donijeti jedan konstruktivan prijedlog proračuna za iduću godinu u kom su već segmenti bili vidljivi ovog našeg razvoja, pa evo ja još jedan koristim prigodu i zahvaljujem se našoj županici. Cestovna infrastruktura, Sisačko-moslavačka županija je do sada na području grada Novske uložila preko 30 milijuna kuna u cestovnu infrastrukturu. Danas smo definirali dva važna problema i prioriteta. Jedan je županijska cesta, a to je ulazak u Lonjsko polje, Stara Subotska Plesmo, koja je prioritet i ide se u izradu dokumentacije za kandidiranje na strukturne fondove, zato što je to nešto što je kod njih prihvaćeno. Mi smo već probili led i povukli novce za jednu takvu dionicu koju ste sami prilike imali vidjeti, isto tako ulaz u Lonjsko polje, i ono što je važno da je to projekt koji je iznimno i težak i velik, jer je to dionica od nešto manje od 13 km, što znači u njenoj punoj rekonstrukciji preko 20 milijuna kuna. Druga točka cestovne infrastrukture županijska cesta Brestača-Kozarice-Lipovljani, koja je ostala kao prioritetna. Nju ćemo podijeliti u dva segmenta, odnosno trasa te ceste je 10 km po prilici i mi ćemo odmah iza nove godine raditi projektnu dokumentaciju, idejni troškovnik, sve što je ono potrebno da bismo ostvarili bilo povlačenje sredstava na osnovu gospodarstva, novog zapošljavanja. To su novi prioriteti za koje se može povući novac iz europskih fondova, ili imamo drugu varijantu, znači kandidirati na novi investicijski ciklus Hrvatskih cesta koji će biti 2014. godine. Radit ćemo je u dvije faze, ili ćemo, ako uspijemo povući novac, raditi u jednoj fazi, znači svih 10 km odjednom. Ono što je iznimno važno, i danas smo ovdje ostavili kao ekskluzivu, inače i za županiju, a dobili smo veliku potporu grada koji je ušao sa nama u projekt, je nova kreditna linija Sisačko-moslavačke županije, koja je za prošlu godinu bila definirana sa 1% subvencije kamata od strane županije i 1% od gradova i općina koji su u tom projektu, a grad Novska je u tom projektu sa 1%. Mi smo analizom svojih financija i onako planirajući i očekivajući što će se dogoditi, predvidjeli, i to je sada moguće ostvariti, da idemo sa subvencijom kamata od 3% kao Sisačko-moslavačka županija za proizvodnju, a za sve druge uslužne djelatnosti koje se nadovezuju na proizvodnju sa 2% kamata. Grad Novska je prisutna trenutno sa 1% kamata, predvidjela svojim proračunom iznos koji definira i više od 1%. Konačna odluka će biti vrlo brzo, koju će oni donijeti, da li će ići sa 2% ili ostati sa 1%. To govori da će gospodarstvenici koji žele investirati u proizvodnju ili refinancirati stare kredite na području grada Novske imati minimalnu subvenciju kamata 4%, maksimalno 5% za proizvodnju, a kad govorimo o drugim djelatnostima, onda je to od 3 do 4%.